Oporbeni zastupnici su prije glasanja napustili sjednicu zbog toga što ih je, kako su rekli novinarima, u raspravi vrijeđao gradonačelnik Tomislav Tomašević, a predsjednik gradske skupštine SDP-ov Joško Klisović ih nije zaštitio. U raspravi su kritizirali prijedlog proračuna gradonačelnika, smatrajući ga nerealnim te ogledalom politike upravljanja gradom, smišljenoj na obmani i manipulaciji jer se neće moći ostvariti. Po našem računu generira jedan manjak, to jest nepodmirene obveze grada koje će se prenijeti na 2024. godinu u očekivanom iznosu od 81 milijun eura ili 610 milijuna kuna. Dodao je kako je proračun od početka slagan na pogrešnim pretpostavkama. Ukazujemo da proračun za 2023. prikriva minus od 26,6 milijuna eura. Pored navedenog, najveći rizik ovog proračuna proizlazi iz činjenice precijenjenih prihoda i podcijenjenih rashoda, klasična priča, koji u računu prihoda i rashoda za 2023. godinu prikazuju nerealni suficit od 57,8 milijuna eura ili 435 milijuna kuna. Tomašević je pak uzvratio kako se ovim proračunom različitim skupinama olakšava teret krize, ali istovremeno uključuje trostruko veća ulaganja. Puno toga je dobro u gradskom proračunu. Gledali smo ipak da povećamo i neka izdvajanja za socijalu, gledali smo da povećamo izdvajanja za 8%, da povećamo izdvajanja zbog ovih teških vremena, inflacije, da povećamo izdvajanja za kulturu za 8%. Prihvatili smo, vidjeli ste amandmane i oporbe i zastupnike iz vladajuće većine. Ti amandmani idu prije svega na unapređenje života prije svega umirovljenika, osoba sa invaliditetom. Nestranačka zastupnica Dina Vasić pak smatra kako je proračun nedorečen te kako nisu pravi podaci u njemu izlistani. Također, suprotno od onog što gradonačelnik tvrdi, Vasić ističe kako je vidljiv manjak kapitalnih investicija, odnosno neka od ulaganja koja se nalaze u proračunu nisu dovoljno potkrepljena. Govorimo o tome da idemo prema kvaliteti života za građane grada Zagreba, ali ta kvaliteta se ne može isčitati iz ovoliko maksimalno visokog proračuna za nadolazeći period. I još jedna jako važna stvar u ovom proračunu, sada svi se gore hvale vladajući da je ovo prvi puta jako transparentan proračun do četvrte razine izlistan. Pa nismo li mi prošle godine u ovo vrijeme, odnosno gradonačelnik je prihvatio zaključak kojim smo tražili da uvede riznicu grada Zagreba. Pa onda se danas ne bi trebao hvaliti time. Iako je ovogodišnji proračun nikad veći, iz HSLS-a smatraju kako je čak i štedljiv s obzirom na rekordnu stopu inflacije. Zato smo i dali evo ispred kluba HDZ-a i HSLS-a 11 amandmana. Ja se ne mogu oteti dojmu da je pitanje da li ste vi uopće te amandmane čitali, ne samo naše nego i sve ostale od oporbe. Jer čistom analitikom prihvatili ste dva najmanja amandmana, znači prihvatili ste onako PR-ovski, to jako dobro izgleda, prijavili ste evo dva amandmana oporbe, a ta dva amandmana su u ukupnom iznosu od cirka 400.000 kuna. Podržavali ga ili ne, proračun je prihvaćen, a za kritike oporbe Tomašević kaže da se radi o nerazumijevanju, te odbacuje kritike kako je predloženi proračun veći od ovogodišnjeg jer je samo 0,5% veći, ali se promijenila struktura proračuna, odnosno povlači se puno više sredstava iz Europske unije.